Predsjedniče, ovdje vodimo polemiku u ulozi povjerenstva. Imamo ovdje gospodina gradonačelnika, koji je ujedno predsjednik poglavarstva, saborski zastupnik, član nadzornog odbora, član državne komisije za prostorno planiranje, koji daje intervju u tisku da se Brodotrogir izvršit će se prenamjena, a to je u suprotnosti sa stavima koji sad jednom predsjednik HDZ-a. Po ovim funkcijama koje sam pročitao, pa vi imate više informacija od samog premijera i direktora Brodotrogira. Znači, vi ste ključna osoba koja nam može dati informaciju u kojem smjeru ide Brodotrogir. Iz novina zaključujemo da od provedbe plana restrukturiranja nema ništa, da je ta faza preskočena, sljedeća faza je prodaja. I vi u novinama dajete izvješće, odnosno intervju, da se vrši prenamjena prostora Brodotrogira. Dobijate dopis od predsjednika radničkog vijeća kojem traži da se izjasnite po tom stavu. Po ovome moj zaključak da jedino vi možete dati ovdje neki odgovor. Prema tome, isto kao što sam već napomenuo, taj intervju je u suprotnosti od ovoga što je govorio sam naš predsjednik. Hvala. Da se mi ovdje sad ne glođemo i ne tupimo i ne trošimo riječi, dajte to mogu, šta? Kuda ide Brodotrogir?